kad kažemo tradicionalni odgoj, moderni odgoj, pod moderni ne mislimo popustljivi. Znači tu to je druga krajnost. Tradicionalni je ovdje krajnost, a mi težimo sredini. Granice i uvažavanje emocija djeteta i iskustva. Ja bih to rekla, ja ga volim nazvati moralni odgoj, jer meni, po meni ne može biti moralni odgoj kažnjavanje djeteta i uskraćivanje ljubavi. Da. Moralni odgoj, baš lijepo. Da, da, meni je to. Ima za malo razmisliti o tome. Da. Dobro, kako onda, ajde konkretan primjer mi nam daj svima, kako disciplinirati dijete bez kazni i postaviti granice, tako da naravno ono razumije s obzirom na u kojoj je dobi. Mislim, ono, postoji i bezbroj strategija kako dobiti suradnju, znači, odnosno postići. U smislu, pogotovo u toj drugoj godini, primjerice, dijete ne želi nešto nikako, ne želi se obući. Ali ako ti zatvoriš oči i glumiš da ga oblačiš sa zatvorenim očima, on će se obući bez beda. Zašto? Jer sam mu zadovoljila potrebe, osjeća se voljeno, zabavno mu je s tobom, povezala si se s njim. Onda, na primjer, ako kažeš djetetu 3, 4, 5 godina, baš me, možda ne 5, a možda i da, ajmo reći 4, kažeš, znači nikako neće pospremiti nešto. Baš me zanima da li možeš pospremiti dok ja otvorim oči ili dok ja nešto. Vjerojatno će pospremiti jer mu daješ nekako povjerenje i zabavno mu je. Znači, ono, postoji tisuću načina kako mi zapravo zadovoljavamo potrebe svoje djece, odgajamo ih jer ih punimo i postižemo suradnju i tako oni uče biti odgovorni i ovo i ono. A ne, pospremi, rekao sam ti jer nećeš ići van. I mislim da si mi sad možda odgovorila na pitanje koje sam te htjela pitati. Naime, primijetila sam da moje zlato vrlo često, sad je to ta faza neću ili ignori ovo, pa na primjer kad joj kažem, ne znam, ajde Pina dođi da operemo zube, neće, trči na drugi kraj stana i ovo ono. Ali ako uzmem plišanca ili stavim onu, znaš, onu gnoma malog na ruku i kažem ajde Pina, dođi, idemo prati zube. Ona trči, da. Uzima četkicu za zube i tako za apsolutno igra sve. I onda mi je kao, zapravo je moje pitanje, znači ona je svjesna da ja glumim, ona je svjesna, ona meni čak zna reći, da mi plišance, kaže ajde mama glumi. Znači ona je svjesna da njoj to ne govori plišanac, nego da joj ja to govorim, ali sluša kroz životinjicu nekakvu, ali nekad joj ja to kažem svojim normalnim mama glasom. Da, to, ali to ti je zato što mi cijeli dan od njih nešto tražimo. Sad ovo, sad jedi, sad spavanje, sad ono, sad vrć, znači cijeli dan, to ih prazni. Oni, kad ti malo pogledaš dan, oni se stalno moraju podređivati nama. Sve, sad idemo u trgovinu, sad ovo, znači sve je po nama, to ih prazni. A ovo što si napravila, to nju puni. I ona zna, ali ona zna da ne govoriš, da govoriš ti, ali se igraš s njom. I znači, ne, nemam više negdje ti se podrediti i oprati, jer njima nije važno pranje zubi. Znači, to roditelji moraju shvatiti da oni ne bi nikad prali zube, nikad ne bi pospremali do 25. godine, dok se ne ožene, imaju djecu, tako nešto, do 30. Znači, nikad ne bi pospremali, ništa to oni nikad ne bi. I to je normalno, pa nije, da li je to nama bilo važno? Ma nije. Tako da nije im važno. Ali ono što se dogodi, povezala si se s njom i ona ti sad, evo, za 2 godine će ti pomestiti cijelu kuću da je tad pitaš. Znači, ono, jer se osjećam mama dobro, povezala si se sa mnom. Tako da tu se to radi. O tome se to radi. Ali isto tako pitala si kako to disciplinirati bez kazne. I, ono, rekla sam da ima tu puno toga, a jedno je da ne discipliniramo samo u tom trenutku, nego poučavanje zapravo, pravo poučavanje se ne događa kad dijete udari, kad dijete nešto napravi. Poučavanje se događa kasnije. Znači kada je dijete regulirano i kada je sve ok, onda dođemo. Znaš, prije si baš udarila jako brata. Osjećala si se jako ljuto. On ti je uzeo igračku i ti si ga udarila. Baš sam vidjela, osjećala si se grozno. I nisi mogla kontrolirati svoje ruke i udarila si ga. I ne dozvoljavam da ga udaraš. Što si mogla napraviti kad si se osjećala tako ljuto? Što si drugo mogla napraviti? I onda zajedno pronalazimo rješenja. I tako zapravo dijete uči. Mm-hmm. A ne ono, sad ću te kazniti i više to nećeš ponoviti. Mislim, to je onako baš basic. Kao... Da, ima smisla, da. Samo što vrlo često to zaboraviš u svoj toj strci, zbrci, buci u kojoj živimo. Ono... Ali kažem, kad jednom naučiš, zapravo to je stvar po meni kad počneš gledati dijete kao bit će jednako vrijedno poštovanja kao što smo mi, onda to lakše dolazi. Na primjer, već je samo i poučavanje i disciplina bez kazne. Kad, evo, primjerice, moje se dijete ono baca po podu i ne znam šta, grozno je nešto bilo, tantrum, stalno je sad u tome, 2 godine. I dođemo sad u auto i vozimo se, ja kažem, jako si plakao prije. On kaže, da, bilo ti je teško.
Da. I bacio si se na pod. Da, bacio pod. Da, bilo ti je teško i kad ti je teško, ti se baciš na pod. Znači, samim time ja njemu osvještavam, jer djeca nisu svjesna svega toga, ja njemu osvještavam što on radi kad se osjeća nekako. A osvještavanje je prvi korak da jednog dana sutra bude bolje. Da osvijesti, znači osvijestio je, aha, pa vidiš, mogu sad možda drugčije. Tako da to je sve disciplina. On ima toga jako puno. Da, rekla si sad da se vrlo često ponašamo prema djeci kao da nam nisu ravnopravni. I zapravo da, to vrlo često radimo i stalno im zapravo dajemo naredbe što bi trebali i kako bi trebali. Jer, znaš, ono, ne budeš frendicu lupila po guzici ili vikala na nju ili pošpotala zato da, što... Da, ostavili bi nas. Tako je. Zašto to onda radimo djeci? Jer znamo da nas neće ostaviti. Znači, mi znamo, znači oni nas bezuvjetno vole. Znači, najgori zlostavljači imaju djecu koje ih vole. Jer trebaju privrženost. Tako da oni nas vole i znamo da će nas voljeti kako god. A za frendicu ne znamo. Jako dobro pazimo kako pričamo. Čak i sa partnerima, ono, malo si ako ih uzmemo zdravo za gotovo dopustimo, ali ipak u jednu ruku, gle, udariš partnericu ili partnera, pitanje je što će biti. Dok za dijete se ne pitamo šta će biti. Tako da to se događa. Ali vratila bi se, rekla si, trebamo shvatiti da su ravnopravni. Ja čak ne bih rekla da su ravnopravni, jer tu onda bi mogli doći do tog popustljivog, što danas jako puno njih radi. Oni su vrijedni poštovanja. Apsolutno. Ali nisu ravnopravni. Ipak mi roditelji donosimo odluke. Znači, sada ne idemo u park jer ja sada stvarno ne želim. To je okej reći, ti si boss. Znači, nećeš ti ići, ja volim reći ti si boss, ti si šef u jednu ruku. Znači, nećeš ti ići u park kad god je te želi. Nećeš ti, sad ona ne želi gostima dati ni jednu igraču, a ne želi. Ma mislim, ti si taj koji na kraju postavlja granicu i odlučuje. Tako da, i to djeci možemo reći. Znači, ja sam taj koji donosi odluke, zato što ti si dijete, ja sam odrasli i da, ja i tata smo ti koji donose odluke i to je nekad grozno i opet vidiš empatija i znam da ti je to nekad grozno. Ja kad sam bila mala, to mi je grozno bilo kad nekad je mama rekla da ne mogu nešto, a ja sam jako htjela. I to nije lako, znaš, nije lako biti dijete. I opet tu smo dobili povezanost jer ga razumijemo. Mm-hmm. I bez obzira što, aha, da, znači ti ipak donosiš odluke, ali i razumiješ me. I opet smo si cool. A da li misliš da često očekujemo kontrolu od djece, prvo za koju nisu sposobni jer nisu još zreli, a drugo koju ni mi sami često nemamo? Da, uvijek. Uvijek. Znači ono, to je najbolje kad ono, kao vičemo, kažnjavamo, prijetimo, ucijenjujemo, durimo se na njih da bi naučili da nešto ne rade, a nešto rade ili ne rade jer se ne mogu kontrolirati jer im ovaj racionalni dio mozga još nije razvijen. A zapravo durenje, vikanje, kažnjavanje, to nije samo kontrola. Ili kao ono, smiri se, rekla sam ti. Ali daj mi pokaži kako se to radi. Da moj mozak to može naučiti. Da, sve si rekla. Reci mi, odgajaš li kćer i sina na isti način s obzirom da su rodno različiti? Rekla bih da, zato što je svako dijete posebno samo za sebe. Znači, ne idemo po nekim ono klasičnim jednostavnim skriptama, već kao što si vidjela, ono, gledamo dubinu i uvažavamo ono s čime moje dijete dolazi. Tako da, rekla bih da, jedino što naravno ono možda dječacima još ta uloga oca još malo bitnija i takve stvari, ali u principu ono što se tradicionalno misli je da zanemaruju se emocije kod dječaka. Istina je, istraživanja su pokazala da oni izražavaju drugčije emocije. Muškarci će manje izraziti emocije, ali ih osjećaju jednako. Sad ja se tu opet pitam koliko ih izražavaju manje zbog odgoja stoljećima, ne znam. Ili je to stvarno tako po prirodi, ne znam. Ali jednako ih osjećaju. Znači, jednako je važno dječacima koji padnu reći bolite. Udario si se, vidim, teško ti je, da, tu sam za tebe. Kao i djevojčicama, da bi izrasli u emocionalno stabilne osobe, da bi onda ti muškarci sutra mogli razumjeti svoju ženu, a ne da se žena osjeća usamljeno. Da bi mogli odgajati onda svoju djecu i da bi mogli biti zdravi fizički, jer naše emocije utječu i na naše fizičko zdravlje. Znači, ono što potiskujemo, što je blokirano, definitivno se manifestira kroz zdravlje. Tako da ono, na sve utječe. A reci mi, danas živimo u vrijeme kada je taj kult ljepote, vječne mladosti,
svi smo zauvijek lijepi, mladi, bez bora i tako dalje, i njeguje se jako tjelesni izgled, čak i više nego unutarnji, bi rekla. E, kako tu odgajaš? Da li ih tu različito odgajaš? Da li nedavno sam slušala razgovor dviju žena, jedna imala sina, druga kćer, i onda tu bojazan te koje, mame koja je imala kćer, a koja govori da je lijepa, hoće li dijete odrastati s mišlju da mora biti lijepa, s obzirom na vrijeme u kojem živimo, da je to je najvažniji njezin zadatak. Kako gledaš na to? Koliko recimo i sinu, kad u komunikaciji sa sinom ističeš taj vanjski izgled? Meni je predivno reći svojoj curici da je lijepa i slatka i preslatka i da bi je pojela koliko je lijepa i slatka, kužiš, ali ne bih htjela joj staviti to kao nekakav imperativ. A s druge strane, normalno da me vidi da se oblačim i šminkam i gledam u ogledalo, na kraju krajeva i ona je već to počela raditi. Mm-hmm. Ne šminkat se, ali gledat se ogledalo. Ma dobro, sad će za dvije godine. Da. Kad. Ono što ja pokušavam je gotovo nikad ne govorit lijepa si. Zato što je to baš ono naglasak na vanjštinu. I onda jednog dana će shvatit nisam lijepa. Volim, jer eto, ne znam, nešto, ima bubuljicu. Volim učit svoju djecu da je ljepota subjektivan pojam. Pa na primjer, ako će netko našim djevojčicama reći da su ružne sutra, onda ja neću reći, ali ne, ma pusti je, kao lijepa si ili nešto tako, nego ću reći, a šta je to ružno, a šta je lijepo? Tko određuje šta je ružno, šta je lijepo? Znači da ju osvijestim da je samo do nje kako se osjeća sama sa sobom, da nije bitan tuđi feedback, je li ona lijepa, dobra, nego da je to stvarno subjektivno. Nekom je netko lijep, nekom nije. Tako da fokus na kako se osjećaš, i mislim da smo svi odgajani premalo na to kako si ti s time. Evo, to pitanje i sami sebi da si postavljamo svaki dan u svakoj situaciji, kako sam ja sada s time, što meni sada treba. I to bi voljela i svojoj djeci, ono, što je to za tebe? Ili što ti misliš o sebi? Znači, ne ti dati feedback lijepa si, jer zapravo kad ju uvjeravaš mora da nešto tu ne štima. Znači, nego što ti misliš o sebi? Isto tako, ono što bi mi kao majke najrađe rekle, ma daj, nemoj biti tužna, lijepa si, nemoj biti tužna. I znači, zapravo poništavamo to kako se dijete osjeća oko toga, i u principu kada mi pokušavamo promijeniti to njeno iskustvo koje ima, jer je frendica rekla da je ružna, mi zapravo se u djetetu šaljemo poruku, ti moraš biti sad, ja ne želim da se osjećaš tako, želim da si drukčija. I dijete dobiva poruku, aha, pa ja nisam okej kad se osjećam tako. Tako da baš je važno, znači, bavit se emocijom koju dijete ima oko toga, oko kako je to za tebe, da li se ti osjećaš okej sa sobom. Znači, više na ono unutarnje, a ne samo lijepa si ili ne lijepa. Ono, sad praktično, što ja radim je, znači, čak ne lijepa si kako se obukla, nego predivno mi je vidjet kako si odabireš robu. Tako mi je lijepo vidjet kako se osjećaš sretno u toj haljini. Lijepo mi je vidjet, ili kako ti u toj robi. Znači, ono, fokus na kako je tebi. Kako je unutra, a ne ono lijepa si, jer mislim to nema kraja. Ali danas živim u svijetu u kojem oni, mislim, ono, filteri. Evo, ja na primjer se na storiju ne snimam nikad s filtrom, baš zbog toga jer ne želim, ja sam jedna od milijardu, tako da ništa od toga, ali kad bi bar svi krenuli tim putem, ajmo našim djevojčicama i dječacima čak koji su manje usmjereni na tu ljepotu, pokazat realno, kako izgledamo realno, a ne ono stalno se snimam s filterom, i onda naše djevojčice imaju 12 godina, vidi kako je mama lijepa. Ono, vidi taj filter i onda ne može se ni gledati u ogledalu i u realnom svijetu bez filtera. Daj mi ovako još sad reci, ti, znači, na svom Instagram profilu, osim što govoriš sve kroz stručnu prizmu, isto tako jako puno i sada u razgovoru govoriš kroz svoje osobno iskustvo sa svojom djecom i tako dalje. I tvoj suprug je zapravo vrlo aktivan u odnosu sa djecom, prisutan je, sudjeluje i tako dalje, to sve možemo vidjeti. Zanima me, da li misliš, s obzirom na iskustvo koje imaš s raznim ljudima s kojima radiš i sa svim što vidiš oko sebe, da li misliš da je danas ipak većina muškaraca takva, aktivna u odgoju s djecom, ili još uvijek onaj zastareni, tradicionalni tip muž donosi lovu za stol i ne sudjeluje s djecom nego kad baš mora? Kako vidiš to? Jel ima tu nekih pomaka? Mislim da ima puno pomaka. Iako
ono što ja vidim je da žene uglavnom uče, mame uče odgoju i uglavnom mi se žale kako muževi odgajaju tradicionalno. Tako da tu još vidim da odgoj taj je malo naginje tradicionalnom, ali ja bih rekla da je to možda još više zato što su oni odgajani ono kao ti si muškarac, ne plaći, ono bez fokusa na emocije. Jednostavno ne mogu u tome uopće, iz toga ne mogu odgajati bolje. Mogu, ne mislim trajno, nego u ovom trenutku, ali ako krenu osvještavati i sebe i svoje načine funkcioniranja i učiti odgoju, moći će itekako. Tako da, pitanje da, zašto, ali mislim da jesu više prisutni u odgoju. Meni se isto čini da jesu, da. Tako da mi je baš lijepo vidjeti, ipak čini mi se da ima tog pomaka i da je puno puta vidim da je samo tata s djetetom i da super imaju ono i komunikaciju i na kraju krajeva i sam taj, mislim da je super da se uveo taj porodiljni dopust. Mm-hmm. Nadam se da će ga što više muškaraca moći i koristiti. Tvoj suprug je također bio na porodiljnom dopustu. Kako je bilo to iskustvo? Pa bilo mu je super. Okoline, ma isto okej, malo su ga zezali na poslu, ali bilo je stvarno super. Mislim, moj suprug je potpuno aktivan u odgoju. Znači, on ide sam s njih dvoje, od kad je Ilim bio beba, on ide sam s njih dvoje u trgovinu, bez problema. Svugdje. Razumijem i mame, ali i muškarce danas, ako s njima očevi nisu bili. Znači, ako se nitko nikad nije igrao s njima, čak i ako se s nama nije mama igrala nikad, teško nam je. Jednostavno ne znamo da to postoji. Mi ćemo to pokušati, ali ono, javit će nam se anksioznost. Znači, mi ne znamo kako to. Kako biti prisutan s djecom, jer djeca te zovu baš na prisutnost. Kako se to radi? Tako da, držim fige svima i razumijem koliko je to teško. Ono, korak po korak, ali se mijenjamo. Maknimo se jednu sekundicu od odgoja. Reci nam, otkri nam svima koja je tajna uspješnog braka. Sad će biti ova Tanja stalno priča isto, ali rad na sebi. Ja često zadnje vrijeme govorim o tome. Stvarno se nadam da ćemo Damjan i ja i kad završimo svoje edukacije za psihoterapeute, da prije se rekla sam psihoterapeut, ali sam u edukaciji, to mislim da je to baš važno da se naglasi, da ćemo i o tome pričati i učiti druge, jer vidim, ja se često šalim da ne radimo na sebi i da nismo svjesni nekih stvari, on bi mene već pustio. Ja se šalim, ali stvarno je to tako. Znači, ono, kad ja imam svoj ispad bijesa, koji je u principu ispod njega osjećaj nesigurnosti, kojeg naravno nisi svjesna, nego samo kreneš ispaliti to na mužu, a on je svjestan šta je ispod, njega to ne trigerira. Znači, on može razumjeti dubinu. I onda, ok, spalim i prođe neko vrijeme i ono, nakon 5 minuta mi smo si super. Znači, ne da stavljamo po tepih, mi sve iskomuniciramo, ali možeš razumjeti, kao i kod djece. Ako ti ne razumiješ dublje zašto se dijete ponaša kako se ponaša, ti stvarno misliš da ga samo trebaš udariti po guzici i onda on će naučiti da to ne radi. Ali to baš nije tako. Isto i u braku. Znači, ako razumiješ zašto se tvoj partner ponaša kako se ponaša, onda možeš drugčije postupati. I mislim, puno je to toga i na koji način komuniciraš i na koji način zapravo iskažeš svoje potrebe, to sve utječe. Ali kažem, stvarno, svijest o sebi, da. I onda dođeš i do točke da ne želiš i nije ti cilj promijeniti svoga partnera, nego ga možeš razumjeti i možete tako nastaviti dalje. A kako se konstruktivno posvađat? Da li se zdravo svađat? Da, kako se zdravo svađat? Zdravo se svađat, pa znaš šta? Znaš da nije ono vrijeđam te, uvijek, ti meni nikad, nego... Da krenemo iz ja. Znači, ono što je super je krenut iz svog, ali doslovno svog tijela. Znači, ono, osjećam da mi tu gori, na primjer. Užasno se osjećam ljuto, imenujem emociju. Željela bi, voljela bi da to i to i to. I onda on neće reagirati napadom. Ako ja, nikad ne radiš ovo ono, a on će doći, daj, dosta da si bijesna si cijeli dan i eto, za 5 godina se rastaneš. Mislim, ono, tako da krenut od sebe. Iako ja jako puno godina radim na sebi i dalje me uhvati situacija gdje ono, uđem u taj bijes i spalim to van. Okej, to. Samo kad ipak jesmo malo svjesni sebe i što je u pozadini toga, onda možemo i s partnerom komunicirati to drugčije i ono, vraćat se na ja poruke, što meni treba, kako se ja osjećam. I kada možemo tako komunicirati, onda je lakše u braku. A kako, pogotovo uz djecu, malu djecu, pronaći vrijeme za sebe? Pronaći vrijeme za sebe pojedinačno i pronaći vrijeme za sebe kao par.
To mi se nekad čini da je gotovo nemoguće. E pa, ja bih se s tom složila. Danas, u ovakvim uvjetima u kojima živimo, je. Znači, ono, danas majke rade. Majke rade do 4-5 i onda trebaš doći doma, pa te čekaju zadaće, kuhanje, kuća. I onda kao trebaš se baviti šta sa partnerom, sa sobom i sa djecom. Nemoguće. Tako da stvarno razumijem. Mislim da je danas najteže odgajati djecu. Znači, teže nego ikad. Teže. Jer prije je teško bilo živjeti sa sve krvama i tako dalje. Je. Ali je bilo i lakše. Jer tko god da živi zajedno zna da ti ono netko iskuha ponekad, znaš, koliko god potrpiš svašta, toliko ako ti netko taj jedan dan skuha, ne da ti dođeš u 4-5 posla i još moraš iskuhati i baviti se sa svime, definitivno je najteže nego ikad. Sami smo i sve. Znači sve radimo. I radimo mi žene, i odgajamo, i brinemo u kući, i kuharice smo. Tako da i partner isto. Znači ni mi, ni oni nemamo pomoć. Tako da teško je naći. Teško, ali se moramo truditi. Ono što ja pokušavam je ono jutro, dok djeca spavaju, da se probudi malo ranije. Da samo malo udahnem, da vježbam, da se brinem o sebi. Isto dogovor s partnerom. Znači da to popodne, ali realno može se, ono, svaki drugi, treći dan možemo i mi partner uzeti jedan sat za sebe. Gle, ti ostani doma s njima, ja idem ča. Ili ti odi ča, ja sam doma sama. Stvar je samo, mislim, organizacije i vremena. A vrijeme za vas međusobno? Tu ipak? Onda moraš naći, ako djeca nisu u vrtiću, nekog za čuvanje. Znači nekog za čuvanje, morate se uskladiti satove. Da, pa evo, jedino rješenje je naći nekog za čuvanje. Iako, ali moram pozvati sve roditelje, vrlo često kažu, meni nema tko. Uvijek mislimo da je nekom drugom trava zelenija. Tako i meni kažu, ja se uvijek šalim na komentare da ja tako odgajam jer sam bogata nasljednica. Mislim, i sama, znaš, ja radim, ja stalno radim. Tako da onda, a tebi je lako, tebi je muž doma. Moj muž, kad sam rodila drugo dijete, je radio na hitnoj po 12 sati, onda bi spavao nakon noćni. Znaš, ono, uvijek mislimo nekom je lakše, pa zato može. Isto tako što se tiče tog čuvanja, nemam nikog. Ajde stani. Ajde, meni nekad susjeda počuva. Ja i moj muž smo odlazili na ples, a susjeda je sa svojim djecom došla kod nas. Tako da, znači, ajmo vidjet ipak. Što nemaš ni jednog prijatelja u životu, susjed, znači nemoguće da baš nemamo nikog da može i pol sata doći kod nas doma, a mi idemo sa suprugom prošetati. Znači, moguće, nije idealno, znam da je teško, ali je moguće. Znaš što, čini mi se da je vjerojatno da, ali je, znaš, ljude isto, postalo nam je teško tražiti pomoć, pa se osjeća dužni, pa ne želiš nikog inkomodirat, pa ne želiš ni sebe inkomodirat. To je problem našeg društva, jer mi se toliko individualiziramo. I zato smo emocionalno, sve nam je teže. Znači sve smo bolesni pod navodnike jer ne može živjeti tako. Sve je potpuno sam, pa pucamo. Da, moramo se baš dogovoriti ono s nekim, ajde ti dovedi kod mene djecu, ja kod tebe. Realno imamo svi prijatelje s djecom. Da. Ajde ih ti srijedom, dovedi kod mene i vi odite negdje. Četvrtkom, ja kod tebe, znači to može svatko. Ali ne radimo to. Tako da ono, uvijek mislimo, ne, teško je, drugom je lakše, ja nemam dadilje, ja nemam nikog, ja nemam mame u gradu, ali ako se jako potrudimo, moguće je. Znači, niko nema divan brak bez da se trudi, niko nema divan odgoj bez da se trudi, odnosno divnu djecu, znači ne ide to tako. Dobro si sad završila ovaj dio podcasta. Vrijeme je za pitanja publike. Ovako, odmah moram reći, pitanje je bilo jako puno, međutim da morala sam malo to skratiti i napraviti po nekakvim, kao ajmo reći, temama. Pa ćemo krenuti ovako. Jedna mama pita, kao mama todlera sa skraćenim frenulumom, željela bih stručan savjet kada je pametno otići na zahvat kako bi trauma bila što manja. Ona je upoznata s tim da je tvoj mlađi sin dugo odbijao hranu jer je imao taj problem skraćenog frenuluma. Pita kako ste postigli da jede i da li ste rezali frenulum? Ok, da, ja nisam stručna u tome da ja mogu dati stručni savjet, mogu dati svoje iskustvo. Znači, ok, ali mogu kao tu svoje mišljenje da radi traume. Tako je. Ono što bih ja rekla bi da se to što ranije, jer već kad dijete ono ima godinu dana, ti više ne možeš njega natjerati da otvori ta usta i to je onda tu se taj, kako bih rekla, ono, intenzivira se taj strah i sve zajedno oko toga. Mislim, kad su maleni da je lakše. I onda to neće ni biti, više je njemu kad je stariji,
trauma i strah od tih ljudi, šta oni meni sad rade jer je svjestan svega. Kad je jako mali, nije toliko svjestan, da, njega će, ali to uopće ne boli toliko. Znači nije stvar boli, nije to nekakva operacija koja boli. Tako da zato kažem bolje kad je mali, jer on uopće mu ne smetaju što su ti drugi tu, ta bebica će otvoriti usta bez beda, tako da zato kažem ono što ranije. I možeš mu ući sa prstićima u usta i masirati jer je potrebno zapravo vježbe raditi prije i poslije toga. Evo, to je ono što ja mogu kao reći sa te svoje podnavodnike stručne strane. Mi na kraju nismo rezali jer je prekasno otkriveno, jer mi smo ono se žalili pedijatrici da ne jedi tako, ali nismo naišli na suosjećanje ni nikakve savjete ni preporuke i onda korak po korak smo mi to razvijeli, ali došli smo do točke kad ti više njemu ne možeš staviti prste u usta. Znači ti moraš mu taj jezik natezat, dizat, znači tu resicu istezat i tako dalje, ali ne, znači nemoguće. I nažalost oni krenu kasnije jesti. Znači on sad jede, ali je stvar da taj jezik, sad opet nisam stručnjak pa možda neke stvari neću savršeno reći, ali je povezan sa cijelim tijelom doslovno do pete. I ja sam skužila da ja imam zapravo skraćeni frenulum, taj posteriorni frenulum i sad mi je jasno zašto imam cijeli život napetost iza vrata. Zbog toga što se nije tretiralo, jer znači jezik se drukčije kreće i sve je napeto. Tako da moguće da i on ima te napetosti zbog toga. Važno je to rješavati. Na mom Instagramu se može vidjeti ono gdje se javiti, šta i tko je stručnjak za to. Hvala ti na tom odgovoru. U kojoj dobi djeca trebaju krenuti na aktivnosti? Kad oni žele. Znači, ono, ja sam imala iskustva da je moja kćer htjela na ples. Išli smo. Mislim, ja sam joj ponudila, rekla može. Išli smo i ono prvo učiteljica plesa ili kako trenerica plesa je htjela, znači ono nije bilo baš ok da ja ostanem, što definitivno potičem roditelje. Znači ostanite uz dijete dok se ne prilagodi, kao i u vrtiću. Znači to je jako važno, ne možeš pustiti dijete izaći van, znači ne. Tako da, i onda kad sam vidjela kako se tretiraju djeca koja plaću i tako dalje, onda smo tu odustali. Znači treba vidjeti kad dijete želi i onda ići s tim i kad je spremno. Znači dijete ne ojača ako ga ti ostaviš na plesu i ono plaće pet puta pa se prilagodi. On samo odustane i stvori uvjerenje niko neće doći i jednostavno nema smisla, nema nikog da me zaštiti. Tako da i onda se jednostavno navikne. Tako da, dugoročno tu imamo neke posljedice, ali eto, što se tiče kad krenut. Kad možda primijetimo da dijete ima interes. Ne znam doba, ali ono što mi je važno, možda što mislim da bi moglo zanimati roditelje, da djeca krenu na nešto i onda odustanu. To je normalno za kod djece. Znači ne možemo očekivati da će trogodišnje dijete evo ići na ritmiku sad pet godine, jer tako ne. Znači vjerojatno će odustati. Možemo mi uvijek, ja bi tu i odustala kad moje dijete ne želi, kad je tako malo, ali sad ako dijete ima 7, 8, 9, 10 godina, možemo imati neki dogovor, ok, gle, krenuo si sad na karate i evo, ićeš još 2 ili 3 mjeseca. Aha, želiš odustati. Ok, gle, imaš još 2 mjeseca. Ako i nakon ta 2 mjeseca želiš odustati, odustaješ. Znači tu možemo postaviti tako neku granicu da baš ipak, jer oni stvarno danas eto želi rađe se družiti s frendovima pa će ići. Tu ih se može na taj način podržati, ali kod manjih ja bi ono uvijek vidjela. Ako ne želi, ne želi. U redu je. Ok. E sad se krećemo na ove godine, dvije i pol godine pitanja gdje nas klinci ubijaju pojam. Da. Kaže mama jedna ovako, sin 2,5 godine, sve mora sam, sve je njegovo, priči mu može eventualno mama kad on to hoće, tatu neće ni blizu, kako reagirati, što reći kad odbija tatu i vrišti ne kad tata dođe s posla, znači neće tatu dijete niti da ga tata poljubi. Sad ja tu ne znam cijelu sliku, u smislu koliko on neće tatu, da li više kad ga vidi na vratima uopće, znači da li uopće ne želi tatu blizu ili to samo ponekad, jer to se kod djece u toj drugoj godini stvarno događa, mislim oni njima sve krene smetati i to je, pričala sam to ja, moje i tako dalje i zbog toga su tako nemogući, ali je zapravo zdrava razvojna faza koju treba dobro podržati, da ne prekinemo taj razvoj selfa, razvoj mene, ja kao osobe. Tek nakon toga mogu postati drugi i mogu uvažavati druge. Nego, ajmo reći ako se to ponekad događa da ne smije tata dodati žlicu, to je kod nas trenutno aktualno već pola godine, ne može ništa tata. Ok je ponekad, ok ću ja, ali nekad nam nije ok. Gle, oprosti, ne mogu te sada držati, možete samo tata.
Pa mislim, na kraju krajeva nije ni tom tati lako ako dijete tako ne, iz nekog je. Razloga bez veze samo odbija, a ti si tu, prisutan. Da, teško je i ok je ponekad kad je potrebno postaviti granicu. Gle, ne mogu te sada držat će te tata, odnijet će te tata, ideš s tatom i to je ok. I što prije dijete vidi da imamo tu granicu, znači jer nismo mi tu da udovoljavamo svemu. Ok, vidim da sad nešto ne želiš tatu i ja te sad ne mogu se pobrinuti za tebe, nego će on. I onda će, onda će dijete možda i manje, moće i popustiti u toj fazi jer će znati da gle, ok, tu je uvijek granica. Ne uvijek, nego ponekad kad treba. Ali sad ako je to uvijek, stalno, mislim, moglo bi se istraživati dalje. Mm-hmm, da. Mm-hmm. Ali je neka, mogla bih reći neka tipična faza koja će proći i ok je. Važno je samo ne da tata glumi da je tužan. Ja sam sada, znači, pokušat emocionalno ucjenjiva dijete, ja sam sada tužan, ali, nego pustit ga, ajde mu to pustit. U redu, ne želiš, u redu. Evo, tu ti onda žlica, ne želiš mene, ok. I ono, bit ok s tim. Šta smo više ok s tim, prije će dijete proći tu fazu da odbija tatu. Vidiš, baš zanimljivo. Kaže ovako jedna mama, na obiteljskim druženjima sin 2,5 godine postaje potpuno nesuradljiv jer su tu njegovi bratići i sestrične. Zapravo sve što zahtijeva nekakav obrazac, na primjer odlazak na misu, je pretežak. Da li je to faza i koji bi bio savjet za suradnju u tim uvjetima? Je li napisala koliko ima godina? 2,5 godine. Pa jasno mi je da mu je odlazak na misu 2,5 godine. Znači, da, recimo mama je napisala možda misa nije druženja. Kao okay, ono, predviđeno jasno. Mjesto za dijete, ali kaže isto tako vidim i drugu djecu jasno. Gdje mirno sjedu, slušaju i, okay. I kao okay se ponaša. E sad tu treba vidjeti, ako se on uvijek u nekoj grupi ljudi ponaša, ajmo reći, disregulirano ili neprihvatljivo, da li njemu možda smeta kad je previše podržaja. Možda on stvarno osjetljivije dijete, kojemu kad je puno odnosa, puno podržaja, njemu je to previše. On možda na misli ne može čekati toliko dugo mirno, znači njemu je sve previše. Ako imamo tako dijete, jednostavno se prilagođavamo. Onda ćemo kad se družimo sa tom rodbinom, ćemo svako toliko ga uzeti, izaći s njim van, pomaziti ga, poškakljati ga, povezati se s njim, poigrati neku igricu, 5 minuta pa se vratimo. Znači izreguliramo dijete i vratimo se natrag. Izreguliramo i vratimo se natrag. Znači moramo ga osjećati. Znači ne očekivati od njega poslušnost jer znači, ne očekivati od njega poslušnost prije nego smo ga regulirali. Znači, to moramo. Znači, ok, ne ide, maknemo se. WC, soba, hodnik, bilo gdje. Maknut se, pokušat primiriti dijete, ali ne da mu objašnjavamo zašto se treba ponašati dobro i šta radi krivo, nego daj namiri to svoje dijete. Daj mu sebe i onda ajmo ispočetka. Mhm. Da, sada je to malo starije dijete, onda bi tu išlo i poučavanje izvan situacije, znaš kad dođe puno ljudi, jesi ti primijetio da ti je u tijelu onako, jako ti je nešto u tijelu, želiš puno skakat, želiš puno gurat, rušit, da ja sam primijetila i što možemo učiniti kad ti se to dogodi? Kako ti ja mogu pomoć? Znači umjesto kritike nemoj se ponašati u društvu onako, nego kako ti ja mogu pomoć? Kužiš, znači to je taj shift, znači ono mijenjamo mindset, kako ti mogu pomoć? Kad budemo poslije uno, kad bude sva rodbina, kad tebi bude tako i ne možeš se ponašati drukčije, kako ti mogu pomoći? Aha, ok, mogu te i zagrlit. Ti je ok da odemo možda malo van. Znači, nađemo način zajedno s njim. I onda dijete osjeća da smo s njim u timu. A ne da smo, da smo ono iznad njega i očekujemo nešto od njega. Tad piši propalo. Nego, aha, pa mama je sa mnom u timu. Ona me razumije. I tu dijete će htjet se ponašat bolje, jer smo s njim u timu, a ne iznad koji ovako, ne možeš gurat druge, budi pristojan, znači ništa, znači ne. Da. Ovo mi je baš zanimljivo pitanje. Da li je u redu da netko od rodbine upozorava dijete dok smo i mi roditelji prisutni? Naprimjer, dijete 3 godine uzme mlađoj sestrici koja ima 1 godinu igračku i ta treća osoba koja je znači rodbina zapovijeda vrati igračke, ne možeš stalno uzimati igračke, kaže sad to mama uvijek reagira brže nego što bi reagirala ja ili suprug umjesto mene zapovjednim tonom i kaže to je smeta jer ona želi odgajati svoje dijete i malo je sad, znaš, ne zna kako izreagirati, da li da kaže pusti molim te ne i kaže onda ja isto izreagiram. Onda dijete 2 puta dobio 2 različite osobe istu informaciju ili različitu informaciju ili je jedan ton zapovjedni, a drugi je pomirljivi prijateljski. Evo šta tu, da li toj osobi reći da se ne miješa ili jednostavno ono prešutiti i pustiti da izreagira?
O tome imam jedan podcast kako kada drugi odgajaju drugčije. Ali definitivno bi ja tu postavila granicu. Ako je to jedna ista osoba, onda bi rekla, znaš, kad god se tako nešto događa među njima ili kada moje dijete plače, kada iznad sebe, pustite. Vi samo se pravite kao da ne čujete. Ja to rješavam s njima. Ako ta osoba ne poštuje granicu, onda ide stroža granica. Zahtijevam da se ne, ono, da se ne uključujete, to ću ja. Tako da ono, treba postaviti te granice i onda možemo dalje. I isto pokazati razumijevanje, znam da ste vi drugčije, znam sad da je vama to suludo kako mi, znači pokušati razumjeti tu osobu da ne izazovemo fight. Da, znam da vama to sad izgleda grozno i molim vas, evo, molim vas da ja to snima. Mm-hmm. Sljedeće pitanje, na koji način jačati djetetovu sliku o sebi da, na primjer, ne kopira prijateljicu iz vrtića 4 godine dijete? Sa svime što smo danas pričali. Znači sa cjelokupnim odgojem. Jer mi roditelji bi odgajali onako tradicionalno, ali bi voljeli da je dijete sigurno u sebe. Ali ne može biti sigurno u sebe. Tako da kada mi uvažavamo unutarnji svijet djeteta, a to je ono kad uvažavaš da i kad se najgore ponaša, uvažavaš njega kao osobu i postaviš granicu nepoželjnom ponašanju, onda će dijete se razvijati sigurno u sebe. Onda ponovno je, na primjer, pohvale, gdje ne hvalimo bravo, bravo, bravo i da je samo važno šta drugi kaže, jer gle, jednom će izostati ta pohvala i šta onda? Znači, isto, kad ti bravo, bravo, zapravo važno je šta drugi kaže, pa je važno i šta frendica kaže. Znači, cilj je da trudiš se, uživaš dok crtaš. Pazi kako si složila brzo puzla, jer vježbaš već jako dugo. Znači, fokus je uvijek na procesu, na osjećaju kako je to za njega. I onda, kada ta jedna frendica kaže nešto, jesi mi to rekla primjer? Mm-hmm. Onda, pa dobro, to je ona rekla, ali šta je kod mene bitno? Šta je za mene bitno? Tako da nekako mi jačamo cjelokupnim odgojem naše dijete. Nećemo ga razvijati sigurno u sebe tako da mu kažemo ti imaj svoje ja. Reci prijateljici, ti si bitna. Ne. Da, a s druge strane čini mi se da zapravo je kopiranje negdje u nekoj fazi i normalno. Na kraju krajeva mi odrasli kopiramo. O kopiranju si pitala. Da, to je okej. Okay. U toj fazi dok oni traže sebe, to je u redu. To uvijek, ako naše dijete kopira, možemo pitati, aha, želiš iste sandale kao Klara, izmišljam. Aha, a što ti se na njima sviđa? Što je tebi na ovim, znači ja uvijek vraćam opet, što je tebi? Mm-hmm. Aha, što je tebi baš lijepo na tim sandalama? I onda pustim i onda okej, okay, kupit ću te sandale. Ali vraćam, što je tebi? Što mm-hmm. je tebi? Što je za tebe važno? Da. E sad pita jedna mama, nešto što sve smo se mi mame u ovoj ili onoj mjeri susrele s tim. Pogotovo koji imaju više djece. Kako se riješiti mom guilt osjećaja kao mama dvoje djece, konkretno 1 mjesec i 13 mjeseci, znači fakat mala dječica. Kako biti posvećena njima, ali i sebi bez grižnje savjesti kad se maknem i uzmem vrijeme za sebe, ali i kako se boriti protiv grižnje savjesti kad sam recimo s bebom, a curica gleda da sam s bebom, nisam s njom jer ne možeš biti na dvije fronte istovremeno. To je jako teško i moramo znati da se nećemo riješiti. Najvjerojatnije ako nam je stalo do djece, nećemo se riješiti te krivnje i cilj je prihvatiti je. Znači u smislu, kad osjećamo u odnosu da se ne da, kad osjećamo krivnju u smislu da se ne damo drugom djetetu, onda ono, doslovno ruke na sebe, ok je da se tako osjećaš. Daješ maksimum, ja sam zatvarana oči jer ulazim u to, znači daješ maksimum i normalno je da ne možeš obojici dat sebe u svakom trenutku. Isto je to svakoj mami i to je u redu. Znači poistovjetimo se s drugim mamama jer to je svakoj mami. Ali doslovno ono, zagrlit sebe u redu je. I ne možeš dat svakom i neće ostati oštećeni zbog toga. U redu je. I isto tako kad se odmaknemo, treba se odmaknuti. Znači da bi mogli djeci dat sebe kako treba, moramo se maknuti od djece. Dijete već od par mjeseci može ostati sat vremena samo i 2 sata. Beba, bez problema. Znači, otić na frizuru, šetat, bilo šta. I ponovno, iako ne želimo otić, iako nam je teško, odemo i ono, ok, evo sjedim sad tu na kavi i užasno mi je teško i osjećam napetost i to je ok. I normalno je da se sad bojim kako je mom djetetu i normalno je da osjećam krivnju i to će proći. I onda kad budeš išla 7 puta na tu kavu, 8. toga najvjerojatnije neće biti ili će možda ovako malo će doći pa ćeš, a tu si, ok je. I u redu je da to osjećaš. To je isto dio tebe. To je isto znak da si dobra majka.
dio mene osjeća krivnju i to je znak da sam dobra majka. I idemo dalje. Super odgovor. Vidi ove. 15 mjeseci beba bi od radosti čupala kosu, što je sve okej, jer je to faza, ali kako tome pristupiti s obzirom da kreće u jaslice? Dobro, o tome smo dosta pričali, pa možda ovako možeš samo ukratko. Da, opet, ponovno, ako želimo naučiti dijete da ne čupa, onda ga moramo naučiti što se s njim događa kad to radi. Znači, umjesto, ne možeš, ne smiješ, znači ono, da, osjećaš se uzbuđeno, ne možeš me čupat, vidi, možeš tako lupat s rukicama, znači dat mu alternativu što smije. To ne možeš, što smiješ, da, uzbuđena si, da, možeš ovako, to ne, znači imenovat emociju, to ne, to možeš, točka. U jaslicama odgajatelji bi se trebali baviti time. Vidim da se roditelji jako puno muče s tim ako to takvo nešto radi u jaslicama, ali u principu to je i posao nas odgajatelja. Da, takvim situacijama pristupamo na profesionalan način. Znači, ako naše dijete čupa druge, znači mi ćemo u svakom trenutku postupati na taj način. Naravno da ćemo roditelju reći da se to događa, pa da vidimo što se događa kod kuće, kako pristupaju oni i zajedničkim snagama, ali nije to smak svijeta. Znači, roditelji jadni stvarno misle grozno, je. Ono, mi smo delikventi. Ne znaš da li ti gore da tvoje dijete neko tuče ili da tvoje dijete tuče nekog. Evo, da, stvarno. Da. Evo, još jedno vezano uz ljutnju. Kako pomoć djetetu 5 godina ima dečko da ne udara kad je ljut ili kad mu se kaže ne? Znači, prate te roditelji konstantno, pročitali su sve tvoje priručnike i vodiče, pa kaže, u skladu s tim pokušali smo svašta, držati za ruke, reći mi ne udaramo, nuditi zagrljaj koji ponekad samo prihvati, puhati kao vuk u tri praščića, poderati papir, ali on svemu kaže ne. I sad kaže mama, možda je to zbog velike selidbe ili mlađe sestre koja ima 13 mjeseci, kako mu pomoć kod regulacija osjećaja i to, kaže, to je spirited child. Pa evo sad ako možeš možda za početak objasniti šta je spirited child. Spirited child, ja iskreno ne znam. Ja. Da li misli da je možda osjetljivo dijete? Da. Ja isto ne znam, pojma. Ja sam malo googlala, ali nisam našla nešto puno. Da. Ono što sam našla da su jako osjećajni, aha, impulzivni, senzitivni. Da. Ok, hipersenzitivno dijete možda. Hipersenzitivno, da, nisam, vjerojatno to. Nisam, ok. Evo, tako je napisala, ja sam išla to googlat. Razumijem. Evo, to sam našla. Možda mislim na hipersenzitivno, ali nebitno kakvo god je. Znači, mi imamo različitu djecu i baza pristupa je ista. Samo što kad je hipersenzitivno dijete, bit će nam teže, bit će još više tantruma, još više reakcija, još više bijesa, još će nas udarat više, jer oni sve podržaje doživljavaju 3 puta jače ili 2 puta, nebitno. Znači, sve im je teže, sve im je snažnije. I zato i reagiraju jače. Zašto? Zato što ne mogu, znači nemaju mogućnost samoregulacije, a podržaji su im snažniji. Tako da sve je zapravo isto kao i kod sve djece, samo što je malo intenzivnije kod ove. Ali znači 5 godina i on kad je ljut udara. Mislim da to sve odbija zato što roditelji ulaze previše u nuđenje. Znači sad dijete je bijesno i možeš ovo, kidaj papir, kidaj, znači ne, ništa neće dijete. I vraćamo se na onaj tantrum. To je zapravo kao, slično kao tantrum. Znači treba ga pustiti. Ako sad nas udara, naša uloga je samo stavljati ruke. Mene ne možeš, ne možeš. Ali on u tom mene ne možeš. Znači, to ovako glupo izgleda kad ja samo pričam, ali ajmo probati slušati moj ton i moju namjeru i moje osjećaje. Ne možeš mene, tu možeš. Znači, empatija je, suosjećanje je, poruka je, ja sam tu za tebe, činim te sigurnim sebe i tebe. Znači, izbaci taj bijes, samo me ne možeš lupat. Ne, to mu neću reći, izbaci taj bijes jer onda neće. Da, znači, cilj je samo, ok, prekidam, stavljam stop onome što nije ok, da lupa stol, mene i tako dalje, ali pustit to, nek izbaci taj bijes. Znači, bijes je zdrav, ok da ga izbace. To je u redu i onda će doći tuga, primirenje i doće njegova mogućnost da, sposobnost da primi naš zagrljaj. Tako da možda da se više odmaknu od toga šta bi on sad u tom trenutku mogao, u tom trenutku neće vjerojatno htjeti ništa. Ok je, naprimjer sad udara me tu s nogama, ja ću mu odmaknuti, gle, tu možeš, tu ne. Preusmjerit ću na taj suptilni način, tu možeš, tu ne. Tu možeš, mene ne. Ali ne ono sad, ajde evo ti jastog, lupa jastog. Znači ono ne, to je too much i neće htjeti. Drugo što treba raditi, oni moraju glumit i kroz igru pokazivati kako, ali ako je sve čitala, vjerojatno to i zna, samo njima, svim roditeljima opet u praksi, za konkretnu situaciju treba razumijevanje i još onako da ih se podrži. A to sam htjela reći, da, znači kroz igru i kroz vlastiti primjer da pokažu kako se oni nose kad su bijesni. I onda mogu i odglumiti, gledaj, želim nešto udariti i ne želim, stisnut ću jako ruke. Znači, na primjeru, tako, dok kuhaš, pao ti je lonac i nek usput tvoje dijete vidi što si ti napravila umjesto da taj lonac
baciš negdje. I onda ti to malo još pojačaš da stvarno to dijete vidi kako si to napravila. I onda će indirektno učiti. Znači neće učiti evo ti jastuk pa lupaj, nego indirektno. Mm-hmm. Kroz igru isto, igraju se dvije lutkice, jedna želi udariti, znači i opet ta lutkica primiruje samu sebi i pokazuje bolji način. A još to može, znači izvan sve te situacije, ako to dijete ima inače puno bijesa, dati mu, ne znam, da lupa čavliće, čekiće, znači puno nekakvih ili neko granje vani da udara o deblo, znači da je fizički aktivan, znači da izbaci taj dobar bijes koji ima u sebi, koji nije loš, samo nek se on izbaci na neki okej način. Da, ali najbitnije je tu, što ti osjećaš kad dijete to radi? Tako će se dijete ponašati dalje u toj situaciji. Znači, cilj nam je ono, primirivati sebe i da osjeti, znaš šta da osjeti? Ona me može ovako držati i kad sam najgori na svijetu. Kada to dijete osjeti da možemo doslovno ih ovako držati kad su najgori, onda će sve brže proći i moć će se razviti u mentalno snažnu i emocionalno stabilnu osobu. Da. Wow. Evo još jedno zadnje pitanje. Kako pomoći djetetu u predškolske dobi kada se boji spavati u mraku sam u svom krevetu? Boji se noćnih mora i mraka. Jesi rekla godine? Oprosti. Ne, predškolska doba. Predškolska doba, to si rekla. Okay. Znači, opet se vraćamo na to uvažavanje. Znači, umjesto nemoj se ničeg, pa nemaš se čega bojati. Vidi. Znam, razumijem da se bojiš i to je okej. Okay. I znaš, sve se djeca ponekad boje. I ja kad sam bila mala sam se bojala. Znači, normalizirati strah. Ako mi uvjeravamo dijete zašto se ne boji, strah raste. Znači, to je jedna bazična stvar. Drugo, uvijek ja savjetujem da je neka mala ono, malo svjetlo ili nešto. I drugo je da ako mi uspavamo dijete ili ako je možda jače svjetlo dok zaspe, onda u principu mislim ako dok spava ne zna da je noć. Tako da, ono, možda mu treba da je roditelj s njim dok ga uspavljuje. I to je to. Da. Tanja, hvala ti puno. Nadam se da će slušatelji i slušateljice i gledateljice biti zadovoljne odgovorima. Ja za sad još za kraj imam samo još par malo osobnih pitanja za tebe koje se više tiču tebe osobno kao mame nego kao edukatorice i sve još što smo danas pričale. Dakle, ovako. Tvoji osobni najizazovniji momenti kod odgoja? Prisutnost. Da, prisutnost. Onako još uvijek radim na sebi da sam više human being, manje human doing. To je isto, znači, rezultat zapravo traume kod svih nas, znači ono kao svi mi podržavamo uf video ovaj je uspješan, vrhunski sve, ali ono šta je iza toga, tako da da ne moram puno, da mogu pustiti, da i onda bi bila prisutnija i s djecom. Tako da tu taj jedan dio da mogu uživati u igri, znaš, da mogu uživati u igri, to ne znam kako je uživati u igri, da taj dio je kod mene veliki prostor za rast. Baš lijepo da si to iskreno odgovorila. Mislim da dosta roditelja ima taj problem s igrom, samo što se o tome jako malo priča. A nije se lako igra s djetetom. Ja osobno nemam taj problem. Mislim, nemam to u svijesti, ali mislim da su se sa mnom dosta igrali, a valjda mi je i posao takav koji vezuje puno igre, tako da se ja non stop igram s Pinom. To je nešto što sam već čula više puta. Da. I na kraju krajeva i vidim to u parku. Vidim to. Vidiš kome je okej da se igra, kome je... ko se ne osjeća baš dobro da se igra. A igra je zapravo najbolji način da se povežeš s djetetom. Igra je njemu život. Da. Zapravo, da, ako ti možeš uživati u aktivnosti s njime, onda dijete dobiva poruku da je vrijedno. Znaš, ono, ako je nekom vrijedno ono što ti radiš, ako je tvom partneru vrijedan tvoj podcast koji radiš, osjećaš se voljeno. E, isto tako je djetetu. Mm. Da. Da, baš lijepo. Lijepo, baš. I jako lijepo da si... Da si rekla to za igru. Da. Mislim da će tu se upaliti mnoge lampice. Da, zato što svi, i to ja kažem iskreno, jer znači nisam ja savršena. Ja otvoreno kažem da znači svi mi imamo nešto na čemu još trebamo raditi i cijeli život ćemo moći. Apsolutno. Tako da to je nešto ono što osvijestiš kod sebe. Ja to, uopće nisam bila svjesna toga, znaš. Ja sam samo mislila, pa dobro, neki roditelji se ne vole igrati. Ali onda kad vidiš zašto? Mm-hmm. Što se tu događa? A onda je to ogromni prostor za rast. A koliko te majčinstvo promijenilo?
Znaš šta, malo mi je, iako većina ljudi koji ovo radi će reći, dobila sam dijete, onda sam skužila da ovo ne pali, pa onda sam, ali ja sam od 18. godine radim na sebi i onda ja ni ne mogu reći koliko me majčinstvo promijenilo, jer ono, od tad mijenjam sebe, ja samo vidim da majčinstvo samo intenzivira sve što jesmo. I onda sad je pitanje da li ćeš ti misliti da trebaš samo malo jače stisnuti svoje dijete ili malo više pogledati u sebe. Jedno od toga. Tako da, evo, možda samo mi je pojačalo to da još gledam u sebe više. Mm-hmm. Znači, ako ja imam problem s djetetom, ok, ajmo vidjeti na čemu moram raditi. Nije problem u djetetu. Mm. Za kraj, ja ti kažem rečenicu, ti dovršiš. Znači, ja ti kažem tri točkice i ti završiš. Najsretnija sam kad? Kad pijem kavu i prisutna sam. Majčinstvo je za mene? Ljepota. Ljepota. Želiš da još nešto kažem? Ne. Ljepota. Ok, još zadnje. Što bi rekla mladoj Tanji, onoj bez djece u majčinstvu, koji savjet bi joj dala? Wow. Bit će puno rasta. Da. Nekako sam od prije uvijek znala. Ja sam jedva čekala imati obitelj, da imam obitelj, ono kako nisam imala. Uvijek sam to čekala i to živim. I evo, i to bi si rekla, bit će predivno. Hvala ti, Tanja. Još jednom, prije nego odjavim ovaj podcast, prepuštam ti riječ da kažeš kako si to iznenađenje pripremila za naše gledateljice i slušateljice. Da, ja želim darovati svima popust i to na e-book Odgoj smanje stresa i na video program Kako da me posluša, postavljanje granica djeci. To je ono, ako mene pitaš, must haves za roditelje i to 20% popusta uz kod Mame kod Lane na www.tanja.hr. Bravo, hvala ti puno. Evo, drage moje gledateljice i slušateljice i gledatelji i slušatelji, imate priliku dobiti jako lijepe i pametne edukacije po velikom popustu. Drago mi što ste gledali još jednu epizodu podcasta, gledajte i dalje, vidimo se u novoj epizodi za 14 dana, a do tad lijepo subscribeajte se, lajkajte, komentirajte, pratite naravno na društvenim mrežama i na svim audio podcast platformama. Pusa bok!